Jedna od stvari koje nam u današnjim uvjetima življenja definitivno nedostaje je svakako vrijeme. Tehnološkim napretkom civilizacije izmišljene su razne naprave koje nam olakšavaju život. A mi smo, otišavši na prekrasnu lokaciju uz Mrežnicu, pronašli lijep travnjak o kojem se brine jedan poseban stroj. On štedi i vrijeme i energiju i radi umjesto vas. Tko je on? Automover, automatska kosilica koja sama kosi, autonomna je, ne zahtijeva vašu brigu oko održavanja travnjaka. Dočekali smo i to. Ovaj simpatični stroj Husqvarnin je patent koji oduševljava svojim performansama i omogućuje svojim vlasnicima da neometano i bez ikakvih napora uživaju u svom vrtu, dok ona radi umjesto njih. Prednost automover kosilice je ta što sama radi, znači neovisna od čovjeka, nema potrebe da čovjek gleda o čemu se radi, da li se kosi, ne kosi, troši vrijeme, buči susjedima, smrdi sa ispušnim plinovima, nego kosilica sama radi, napajana električnom energijom, kosi, kada nestane struje, vraća se na punjač, napuni se i opet ide natrag kositi. Bitno je naglasiti da prije nego što se pusti automover u rad, travnjak je potrebno pokositi, jer on ne kosi već održava travnjak na nivou koji smo mu mi zadali. Jednako tako, ovom pametnom stroju potrebno je dati smjernice koje područje želimo da on održava. Kod prve instalacije kosilice na teren, znači mi prvo određujemo gdje će biti pozicija punjača, postavi se punjač, kosilica se stavi na punjenje i nakon toga ide polaganje granične žice s kojom mi zapravo određujemo koju površinu ona kosi. Kosilica kada se postavi, ona će preko žice preći nekakvih 20 cm i vratit će se natrag u svoje radno područje. Automover to područje može kositi na više načina, ovisno o tome kako smo mu zadaću dali. Postoji nekoliko načina rada u kojem automover može raditi, znači možemo ga staviti u konstantan način rada gdje će on na nasumičnim okretajima kositi cijeli travnjak. Možemo ga postaviti na takozvani timer, to je da mu odredimo u kojem periodu će raditi, kada će se isključivati i čekati. I može raditi u takozvanom kockastom načinu rada gdje će ona jednostavno raditi pravokutne crte po travnjaku i tako travnjak cijeli pokositi. Već je i ovo za mnoge naučna fantastika, no tu su još mnogobrojne funkcije koje ovog malog vrijednog radnika čine doista jedinstvenim. Kosilica je opremljena raznim funkcijama. Jedna od njih su timer gdje možemo odrediti u koje doba dana ili kojim danima će kosilica kositi. Zaštićena je od krađe sa PIN kodom, znači da se zaključa znamenkom od 4 brojke, oglasi alarm. Postoji mogućnost da pošalje svoju lokaciju ukoliko ukrade na putem GPS-a, to jest SMS porukom dobijete informaciju gdje se ona nalazi. Ima senzor da osjeti udarac, da li je udarila u nekakvu tvrdu prepreku i onda se vrati natrag da može nastaviti drugim smjerom. Osjeti kada je podignuta, kada je u normalnom radu za košnju, osjeti kada je gušća trava pa sporije radi, osjeti kada je ređa trava pa brže radi, štedi energiju. Prosječna potrošnja nekakve površine od 3000 kvadrata, recimo u mjesec dana je 40 kWh, što je ekvivalent nekakvih 40 kuna potrošnje električne energije. Osim što troši minimalno energije, automover je i ekološki prihvatljiva kosilica, jer ne koristi ulje, benzin, nema ispušnih plinova, ne stvara buku i izrađen je od reciklirane plastike. Veličina površine koju može obrađivati ovisno o modelu varira od 500 kvadrata do 5500 kvadrata, no niti tu njegove vrline ne prestaju. Automover kosilica je idealna za hotele ili recimo za ljude koji su vrlo zaposleni, jer ona može raditi autonomno, neovisno od čovjeka i idealna je za rad po noći, kada svi spavaju ona radi. I odlična je u mokrim uvjetima kad druge kosilice zapravo ne mogu raditi. Priroda je izumila prirodnu kosilicu u obliku ovce. Husqvarna je izumila automover, tehnološki izrazito napredan stroj, s kojim se lako rukuje. Uz to na svakom od modela istaknute su i naljepnice s jasnim uputama. A kada se to jednom svlada, onda vaš posao završava. I ovaj mali marljivi radnik sve radi apsolutno sam.